Dobar dan svima, sada ću pokazati kako bih vježbao etidu opus 176 broj 5 od Devernoya. Znači to je etida za početnike, neki prvi ili drugi razred osnovne glazbene škole. Svirat ću je jednom u pravom tempu. I sada ću jednom odsvirati malo sporije. Evo ga, nadam se da vam se sviđa. I sada ću objasniti kako bih ja to vježbao. Znači, što je jako bitno, da je ovo u biti cijela etida je dosta legato. Znači, sve je jako povezano. Desna ruka, lijeva ruka, znači to ćete vidjeti malo. Tamo ću priložiti note u opisu videa i vidjet ćete kako sam označio po dijelovima. Recimo, po 4 takta se može vježbati. Prvi dio, drugi, treći, četvrti, peti. Znači, u 5 dijelova možemo podijeliti ovu skladbu. Sad, prvih 4 takta i drugih 4 takta su skroz isti. Znači, prvih 8 taktova u biti su jako lagani, jer ako znamo prvih 4, znamo i 8. Znači, već, ajmo reći, skoro pola etide znamo, ako smo naučili prvih 4 takta. Sada ću vam pokazati kako bi ja to vježbao. Znači, prvih 4 takta. Desna ruka. Odbrojimo treća, četvrta i pazite, ovo je sve jedna pozicija, gledajte. Što to znači jedna pozicija? Znači da su svi tonovi ovdje. Znači nema ništa sad da se nešto premiješate u prsti, nego svaki prst je na svojoj poziciji. Znači jedna pozicija je ovo. I sad ako smo analizirali da su prva 4 takta ista kao druga 4, znači prvih 8 taktova je u jednoj poziciji, vidite. I to nam automatski olakšava, ajmo reći, život. Sad ću odsvirati prvih 8 taktova. Znači bitno je da na početku dignemo zglob i prvi ton iz zraka. I dalje sve, znači samo prsti rade, brza izmjena prstiju i jako precizno, znači iz visine se dižu prsti. Ovaj prst koji svira je dolje, a ovi svi ostali su u zraku i čekaju da dođu na red. Znači, evo, sad sviram prvih 8 taktova bez neke velike dinamike. Znači, sad samo pazim na prstomet, točne note, da je sve precizno. Odbrojat ću treća, četvrta. Treća, četvrta. Obično kada sviram prvi put nekom učeniku, recimo u prvom razredu, on misli da je to jako teško. Jer ima jako puno nota, znači to je jedna cijela stranica i znači dosta brzo zvuči i onda kad idemo malo u analizu i kad vidi
učenik da u biti ta prvih 4 takta su isti kao drugih 4 takta, znači automatski skoro pola etide već znamo i sve u jednoj poziciji u desnoj ruci. Onda i kad sviram polagano, znači kad se to objasni, onda je puno lakše. Evo, što se radi u lijevoj ruci? U lijevoj ruci ćemo isto pokušati što veći legato i sad tu ima recimo raznih prstometa ako tražite neke verzije na internetu, ali ja ću sad tu neku verziju pokazati. Znači ja bih krenuo 2-1 recimo, 3, 4 i sad 1, 2, 3, 4 i na ta pustim palac. Da bi mogao ponoviti jer je gore cijelo vrijeme D. Pazite sad ovo, na brzinu ću vam sam znači. Znači palac je cijelo vrijeme na D. To isto olakšava stvar. Zato je to jedna od lakših etida. I sada što sam radio? Znači 1, 2, 3, 4. To je recimo jedna vježba. Znači na 4 dignem samo palac, a ovo ostavim zato da mogu povezati dalje legato. Idemo sad probati spojiti prvi i drugi tak. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vidite, samo to vježbamo. Kao da recimo spajamo neke cigle, lijepimo. Znači gradimo kuću ili zgradu i onda jedna cigla pa povežemo, pa stavimo drugu. Znači malo po malo spajamo. Sad smo spojili prvi i drugi takt. Idemo još jedno polagano. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I opet ću na ta dignuti palac. Kratko. Znači, poanta je da što duže držimo i da u zadnji tren promijenimo. Ali legato će ova lijeva ruka, lijevi dio lijeve ruke, znači održavati. Znači, pa isto. Znači, tu je legato, a desna glumi legato, znači u zadnji tren. Idem sad probati prvih 8 taktova svirati. 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I recimo prije prve note u sljedećem dijelu možemo dignuti zrak, znači dignuti ruku, odnosno napraviti zrak. Evo ga. Zato što je tu početak novog luka. I sad ću to probati, kad se toga svjesni, znači idemo sad probati sa 2 ruke svirati samo prvi takt. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vidite šta radim? Desna legato svirala, a u lijevoj ruci sam na ta radio isto ono što sam radio kad sam svirao posebno. To je jako bitno. Puno puta nam se dogodi u biti da znamo jako dobro posebno, ali kad idemo zajedno na jedanput se dogodi neki čudan, novi prstomet. Više ne sviramo legato nego staccato ili jednostavno ne možemo uopće odsvirati sa 2 ruke. Zato je bitno to jako polagano vježbati i lagano spajati dijelove. Znači sad nam je cilj, sad radimo korake. Znači prvi takt odsviramo, i onda ćemo povezati sa prvom notom u drugom taktu. I lijeve i desne ruke. Znači, kao ono puzzle ako ste kad vidjeli kad se spoji, znači uvijek onaj dio, to volim ispričati se, znači onaj dio služi da se poveže dalje. Tako uvijek znači povežemo sa prvom notom u sljedećem taktu. 3, 4. Evo ga. I ako to možete, onda će vam dalje biti puno lakše. Još jednom. 3, 4. 1, 2, 3, 4. Evo ga, to je jako bitno. I onda dalje, recimo, sad spajamo drugi i treći takt. 3, 4. Vidite. Znači ovo sam držao. 4. Pazite, ovo je jako bitno.
jako bitno jer učenicima se nekad događa da jednostavno ne mogu to odsvirati zajedno legato. Recimo svira ovako, nije dobro vidjeti kako se krivo svira, ali ja moram pokazati da vidite što se može dogoditi tako krivo. Recimo. Znači jednostavno se ne može povezati. Zato se to mora dosta vježbati. Znači prvo posebno da je jako dobro izvježbano i legato i točno prstom i točno nota. Onda lijeva ruka, znači onaj korak. Znači evo recimo sad u koracima. Prvi takt sviram desnu ruku. Znači možete vi jedan po jedan takt vježbati. Recimo desna ruka, prvi takt plus prva nota u drugom taktu. To je to. I tako recimo 10 puta napišite 10 minusa i napravite plus od toga. Druga, treća, četvrta, Znači svjesni da je ovo prvi dio prve dobe u sljedećem taktu. Onda vježbamo samo lijevu ruku. Treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta. Samo to. Ako to možete, onda dodate prvu notu u drugom taktu. Znači ovako. Treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta, samo to. I tek dok to možete, onda svirate sa dvije ruke. I sad idem probati sa dvije ruke. Znači, vama će možda trebati puno više za ovaj jedan korak. Znači, za jedan tak desne ruke, za jedan tak lijeve ruke i onda za zajedno. Znači, ali budete ustrajni, vježbajte puno puta dok nije jasno. Vratite video ako treba da vidite što se to radilo. I sada ću još jednom zajedno. Prvi takt i prva nota. Treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta. Samo to. I na isti sistem idemo dalje. Drugi, treći, četvrti, peti i tako dalje. Sad ću odsvirati prvih 8 takta. Malo brže ću odsvirati, ali evo ga, da vidite kako će to zvučiti u bržem tempu. Treća, četvrta. Idemo dalje, sljedeća 4 takta. I opet odsviram prvu notu u sljedećem broju. Evo ga. Još jedno malo sporije. Zajedno. Idem sljedeći broj, desna. Ostaje nam je zadnji red. Idem lijeva ruka. Znači ovako. Prva, druga, treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta. Ja bi sad tu mogu satima pričati o ovoj etidi i znači to bi bilo dobro onda na satu recimo raditi sa učenikom. Obično vježbamo dio po dio, znači recimo prvi dio 4 takta. Vježbamo evo kako sam pokazao prvi takt,
lijeva, desna zajedno, pa spajamo samo sa drugim taktom i onda dok znamo 4 takta, onda, iako znamo da su 4 sljedeća isto, onda recimo pokušamo samo prvih 8 takta. Onda sljedeći broj, recimo možda na sljedećem satu drugi broj i tako dalje. Vi kad doma recimo vježbate, malo po malo se, znači sami si pogledajte koliko vam je recimo dovoljno vremena da napravite neki broj. I onda po tome se orijentirajte. Znači neki tempo si zadajte. Idemo probati sad ovo zajedno odsvirati. Znači. I pazite sad zadnji red, zadnji broj, lijeva ruka ima samo. Treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta, prva, druga, treća, četvrta, prva, druga, treća. Znači, trozvuk rastavljen na 2 tona. S lijeve strane, jedan ton s desne. To neka klackalica. I 3 puta to imate. Prva, druga, treća, drugi put, treći put i 4. put samo stanemo. A u desnoj ruci imate običan G-dur. Onda od D, ali znači prednici G-dura. I opet G-dur na prvom stupnju. Znači G, pa D, G. Mislim da to nije D-dur, nego G-dur, ali krene od 5. stupnja. Od D. Ima fis cijelo vrijeme. Znači. Zajedno. I sad, znači, u toj maloj etidi, kao neka vježba, znači, na tome se gradi tehnika. Tehnika desne ruke, tehnika lijeve ruke, vidjeli ste da imaju u lijevoj ruci puno osminka, u desnoj ima puno više, ali znači, ako možete ovo etidu odsvirati, ako ste početnik, onda dosta dobro svirate. I onda, znači, poslije dižete tempo. Po volji, znači, može neko svira, recimo ovo moj pravi tempo. Puno brže. Ja sad mogu recimo, ajmo reći, dosta brže odsvirati. I ako to onda ovako zazvuči, to je već jako visoki nivo za recimo nekog početnika. Iako nema ni potrebe tako brzo svirati, ali da čujete, ako ćete recimo kroz neko vrijeme svirati ovu etidu, pa onda krenete na neku drugu etidu, pa treću, pa vježbate u međuvremenu i ljestvice i neke skladbe. I onda kad se vratite nakon nekog vremena na ovu etidu, nakon možda 3 mjeseca, i onda ćete vidjeti koliko ste u biti napredovali. I onda ćete možda moći recimo evo sad ovako odsvira. Evo ga, javite da li ste uspjeli odsvirati, da li vam je bilo teško, lagano ili srednje i vidimo se uskoro. Lijep pozdrav!